Jeste li kad razmišljali zašto smo mi Veliki petak nazvali Velikim petkom? Vjerujem da svi pomišljate pa zato što je Isus tada umro. I tu stanemo. Ne, Veliki petak nije samo zato Veliki petak, nego je on velik zato jer je on za nas zapravo Veliki petak. Šta se to na Veliki petak zapravo tako strahovito dogodilo da je on Veliki petak? Tako mi je drago što u Njemačkoj pa i u mnogim još drugim zemljama u Europi Veliki petak je neradni dan, državni praznik, ne samo crkveni. I time se označava, čuj, tu se nešto veliko događa. Kao što ni Uskrs nije za nas važan, to je Isus uskrsno i šta imamo od toga ako ja ne uskrsnem? Tako je Veliki petak, šta imamo toga što Isus umro, ako ja ne umrem? To je zdravo važno, poštovani slušatelji, razumjeti, jer u Veliki petak se nama nešto dogodilo. Nama. Što to? Isus je ušao u smrt. Znači u smrt cijelog čovječanstva. Svi mi ulazimo u istu smrt. Ušao je u smrt i što je učinio? Od te smrti načinio život. Da smrt više ne vodi ljude u pakao, ne ostavlja ih u đavoljskim rukama, ne ostavlja ih dakle zarobljene u grijehu, zlu, beznađu, besmislu, nego ih oslobađa. Ta smrt ih vodi u Isusovu smrt i kroz Isusovu smrt vodi ih u uskrsnuće, vodi ih u nebo. Kako to razumjeti? Jednostavno. Smrt je do sada, pazite, bila nešto gdje svaki od nas morao ju odraditi i zato se smrti užasno bojimo. Tako je nekad tužno kad čujem, jao, pa nećete valjda umrijeti. Pa ko ćeš ljepše smjeti umrijeti? Ući u Isusovu smrt i živjeti. Joj, zamislite, ona osoba umrla. Joj, ona je teško bolestan. Da smo pravi kršćani, da uopće razumijemo što je to kršćanstvo i uskrsnuće, mi bismo rekli, jao, blago njemu. Jer smrt moramo svi odraditi. Nitko nije izoliran, niti je on dobio nekako šansu da se oslobodi smrti. Svi ulazimo u smrt. I svi smo prije, pazite, ta smrt je bilo kao da si radio na đavolskom polju, na polju svojih neprijatelja. I morao se za njih raditi, morao se za njih znojiti, za njih sve raditi, sve njima pripada. A ti niš ne dobivaš, ti umireš od gladi. To je smrt. Ta smrt je nastala od grijeha i đavol se samo smije, jer smo se odmetnuli od Boga preko Adama, a onda i svojih osobnim grijesima. I onda smo ušli u smrtu gdje đavao nama vlada i gdje ona straši. Smrt, paze, smrt, to ti je pakao, to ti je užas. Vidjet ćeš da je smrt nešto strašno. A mi kao kršćani nikako da povjerujemo da Veliki petak nas oslobodi od smrti. Pa jeste ikada čuli da netko, recimo bar od onoga koji je klinički umro, kliničko smrt doživio pa se vratio, jeste ikad čuli da mu bilo teško umriti? Svaki pripovjeda da smrt tako nešto lijepo. Od bezbrojnih ljudi sam slušao, čitao sam u nekoliko knjiga i njemačka i američka izdanja, tako dalje, i autora. Svi govore o istom, da je smrt nešto prekrasno. Smrt su jedino doživljavali nešto kao užas oni koji su bili u teškom grijehu. I samo su željeli da se što prije vrate i da prestanu griješiti i da ljude ljube, da poštuju Boga, da žive u miru sa svima. Samo to. Jer su bili odjeljeni od one slobodne smrti. Ali svi drugi govore kako je smrt prekrasno. Kad se sjećam prijatelja koji mi pripovjeda, kaže, jao, kad sam umro, dobio sam infarkt i umro. Kaže, ja sam dizao ruke, ja sam skakao od sreće, konačno kod kuće, konačno divno, slobodan. Kaže, vidim tamo ljude koji me čekaju, još što sam ja uživao.
smrt je bila sloboda. Sjeća se mog tate koji je dva puta tako umirao, gdje su rekli u bolnici gotov je, onda nakon 3-4 sata se vratio. I uvijek je prepovijedao, kaže, pa smrt ne boli, smrt je tako lijepo. Znaš šta boli kad se moraš vratiti natrag u tijelo? Tijelo boli, a duša ne. Duša, dakle, je ona koja zapravo konačno je slobodna od tijela, od onog fizičkog, od onog grubog tijela, a ostaje ono što je život tijela. To ide s nama i zato mi u nebu imamo tijelo. Zato se Pavo govori o duhovnom i tjelesnom tijelu, dva tijela. To duhovno tijelo, to upravo taj život koji je u nama, koji oživljava tvoju ruku, tvoju glavu, tvoj mozak, to je život. Taj život odlazi s tobom, sa tvojom dušom u nebo i to je tvoje tijelo. Obično zove se u filozofiji, teologiji, to je princip našeg tijela. Ovdje ostaje samo materija, mrtva materija koja nema života. To nije više tvoje tijelo, više nemaš ništa s time. To obična materija koja se raspada. Sudnjem danu nećeš tu materiju skrisuti. Možemo misliti samo, kako kažu stručnjaci, svake 7. godine mi promijenimo, kroz 7 godina promijenimo sve stanice svoga tijela. Zamisli ako živiš 70 godina, znači 10 puta si promijenio svoje tijelo, nemaš iste atome, nemaš istu materiju. Reci mi, s kojom ćeš materijom uskrisiti? Onda kad si bio dijete, kad si bio mladić, kad si bio u srednjim godinama ili onda kad si ostario? Smiješni smo. Bog će nam dati bilo koju materiju, ali to je, materija je nešto mrtvo, ali bitno je da naša duhovna duša, dakle da naš život koje je, naše duhovno tijelo, da ono to oživi tu materiju, da to postane naše tijelo. I kad tako dakle promatramo, onda vidimo kako zapravo je Isusova smrt oslobođenje od smrti. Koliko sam ljude vidio, umrli su i smiješe se, a mrtvi već 2-3 dana. Tako neki mir na njihovim licima, neki spokoj, tako neka milina. Smrt, prijatelji, morate jako paziti na to. Nakon Isusove smrti, na Veliki petak, Veliki petak na to pomnje, nakon Isusove smrti, naša smrt više nije kazna za grijeh, nego je to nagrada. Pazite, to kao da si, dakle, kako rekoh, obrađivao polje svojim neprijateljima u logoru negdje, to smo mi na zemlji i u grijehu. I nisi niš dobivao za to. Sad sam ja puta dobio to polje pripada tebi. Do sad je, dakle, đavao našu smrt koristio da nas zarobi i da nas straši od smrti i da zna da će nakon smrti biti njegovi i tako dalje u paklu. Sad nakon Isusove smrti, naša smrt je od toga oslobođena i ona nema ništa sa đavlom. Ona je sada naša, ona nas vodi u život, to život vječni, vodi nas k Bogu, ugledat ćemo njegovo lice, licem u lice ćemo promatrati Boga, biti sa svima našim pokojnjima zajedno i uživati s njima. Smrt, dakle, više nije đavolska koja nas plaši. To je sad naša smrt, a to je prijelaz. To je autobus, to je motor, to je auto koji te prevozi sada u život. Prekrasan život. Konačno. Ovdje si se mučio, ovdje si plačio i ne znam što mora raditi. Sada konačno prelaziš u slobodu gdje ne moraš sve to raditi. Sve je to tvoje. Smrt je prolaz u život. Smrt su vrata u život. Pazite, smrt nije kazna više za naše grijehe. Nakon Isusove smrti, Isus nas iskupio. Zato kaže, ako ste slušali svetu misu, a slušajte i sada ovih, osobito predslovlje ovih sada uskrsnih dana, gdje se kaže, naša je smrt iskupljena smrću njegovom. Naša smrt je, dakle, oslobođena njegovom smrću. A u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsnuo. Dakle, već iskupljeni smo i oslobođeni i uskrsli. Pa to nam kaže liturgija, to nam kaže crkva, to je, dakle, uvjerenje crkve još 2000 godina. I to je najveća istina. Naša smrt je iskupljena.
Prema tome, dakle, Kristas je smrću svojom oslobodio od ropstva smrću đavlu. On je uzeo đavla našu smrt i pretvorio je u život. U vrata u život. Ali još nešto, poštovani slušatelji. Mi strašno patimo i neprestano se molimo: Bogu, oslobodi me, boli me Bože, bolestan sam, patim, boli me koljeno, boli me glava, boli me oči, boli me srce, pluća su mi stradala, boli, boli, boli. Patim, nepravdu mi ljudi čine, izranjen sam, uvredili su me, ismijavaju me, izruguju mi se, sve to boli. I mi također u tim patnjama našim strahovito vidimo da je to nešto čime služimo đavlu. I opet imamo krivo. U Isusovoj patnji, u njegovu bičevanju, ono što je doživio već na početku u Getsemaniju i da se tresa od straha i boli, onome što je doživio, dakle, kad su mu stavljali krunu na glavu, kad su ga izrugivali, kad nosio križ, znam se, kad su probadali ruke i noge i sve, koliko je pretrpio patnji i boli. Zašto? Ma time je, poštovani slušatelji, uzeo tvoje i moje boli, uzeo naše boli. I od tada naša svaka i najmanja bol daje nam neizmjerne nagrade. Vi niste svjesni koliko je jedna mala bol, koliko je jedna vaša bolest, koliko je jedna patnja, koliko je jedan uzdisaj zapravo te pretvara u Isusove uzdisaje i s Isusom ti uskrisavaš. Tvoja zapravo bol u Isusovu uskrsnuću prelazi u tvoje zasluge, u tvoju sreću, u tvoj... ćeš samo vidjeti koliko si rasao time što si imao čast ovdje služiti, ovdje patiti. Pa to crkva neprestano naglašava. Naše patnje su svete, poštovani slušatelji. Naše patnje nisu više kazne za grijeh. Mi obično mislimo naše patnje su tu zato što griješimo. Pa nije, pa imate ateista, imate ljudi zločinaca. Pa ne pate. Fizički im je dobro. A imate svetaca i ljudi koji su dobri, tako pate. Toliko boli imaju, toliko patnje neprestano. Pitamo se, pa kako je moguće ako su s Isusom, ako su sveti, kako mogu patiti? O, prijatelji dragi, to je samo zato govorimo, jer ne razumijemo veliki petak i Isusovu patnju. U Isusovoj patnji naša je patnja postala neizmjerna nagrada. To je kao novac za koji možeš kupiti sve u nebu. I gdje možeš izrazi da dođeš na prvo mjesto u nebu. I gdje možeš vječito rasti, vječito imati, vječito uživati tamo gore. Patnja, dakle, više nije to. Ona te istina i oslobađa od čistilišta i oslobađa od to, od tvoje pokore. To je tvoja pokora. Ali pokora je nije ništa drugo nego upravo da će te Bog nagraditi. Neizmjerno. Što si imao hrabrosti biti strpljiv. Što si imao hrabrosti uzdisati. Što si imao hrabrosti bolovati i patiti. Da li ste ikad razmišljali, poštovani slušatelji, kako to da naši mučenici bivaju čašćeni i da je to u crkvi čast ako je neko mučenik? Pa ja bih rekao, radi ovako, ma Isuse, pa kako možeš dopustiti da nas, katolike, kršćane, pa i danas, da nas ubijaju, da nas masakriraju, odsjecaju glave, ruke, nos? Kako možeš tako trpiti da su bacali prve kršćane pred zvijeri i da su im se svi izrugivali? Ali da li ste ikad čitali živote tih naših mučenika? Kako su oni uživali? Perpetua i Felicita, kaže Felicita Perpetua, i kaže, pa što je, kad će doći ona krava? To je trebao biti lav i leopard. Kad će nas probosti, kaže. Pa dobila si, kaže, već rane, uskoro ćeš umreti. Pa nisam ni osjetila, kaže. Sveti Lovro, kaže, kad su ga pekli, dakle, na onom raži ili čemu, on kaže, još s ove strane sad dobro peče. On se ruga njima. Kaže, jedan Irac za vrijeme Henrika VIII, dakle, koji je pretvorio Englesku crkvu u anglikansku, odvojio se od katoličke, da je taj onda Irac katolik bio osuđen na smrt vješalima. Kad su ga objesili, kaže, puklo je uže i on pao i živ, kaže, pao dolje sa tog prostora gdje je bio stavljen na vješala. I kaže, on je brže ustao, kaže, brže se penicama uspio se gore. I ga pita, pa da šta ti je?
kud se žuriš, čovječe, ideš u smrt. A on kaže, da ste vi vidjeli ono što sam ja vidio sad kad ste me objesili, i vi biste trčali. Prijatelji dragi, ono što vam želim reći, moramo napraviti veliki zaokret u svome ljudskom životu. Mi živimo i vjerujemo krivo. Mi stalno vidimo našu smrt kao kaznu i užas i strah nas popada. Mi stalno mislimo da oni koji pate, to su grešnici, to su zli ljudi i treba im i tako nekim bude. O prijatelji dragi, kako imate krivo. Šta mislite, zašto na desni razbojnik mogao odmah u nebo? Mi obično mislimo zato što je rekao, gospodine, sjeti me se. Ne, ali zato što je prihvatio. On je rekao onom lijevom razbojniku, ma mi smo s pravom osuđeni. Mi smo zločinci, ali on nije, on je nevin. On je priznao, dakle, i prihvatio svoje boli i patnje i smrt. Zato je mogao poći s Isusom. Dakle, veliki petak je nešto veličanstveno, poštovani slušatelji. Uskrs je drugi korak, ali veliki petak je taj prvi korak. U velikom petku je ubijena naša smrt. Oteta je od đavla i pretvorena je u vrata za život, pretvorena je u užitak, u radost. Konačno slobodan. Koliko puta sam vidio na grobljima gdje piše na križu, konačno slobodan. U kako me to raduje. Konačno slobodan. I naša svaka patnja, poštovani slušatelji, pa vi bake, vi bolesnici, ma svi vi koji imalo nešto pate, joj, zahvalite Bogu za patnje. Probajte početi zahvaljivati Bogu za svoje patnje, pa ćete vidjeti kako će sve preokrenuti, kako će patnje proći. I kako će biti sretni što ste smjeli patiti. Ne zavidim onima koji uopće ne pate, koji nemaju boli, koji mirno spavaju, koji su zdravi. O, nimalo im ne zavidim. Ja ih žalim. Oni ne znaju šta je život. Oni ne znaju šta znači biti čovjek. Oni ne znaju zapravo šta znači nebo i vječni život. Patnja me zapravo totalno sjedinjuje s Isusom. Ja samo znam, Isuse, to je tvoja sad patnja na meni. To se ti otkinuo od đavla, da ta patnja nije meni đavo nju nametnuo. Ne, ni moji grijesi mi nisu nametnuli. Ne, Isuse. To si ti dopustio da ja svojom patnjom uđem u tvoju patnju. Jer znate, teološki poštovani slušatelji, Isus je umro za sve ljude. On je svu patnju ljudi primio na sebe. Ali da bih ja ušao u tu Isusovu patnju i Isusovu smrt, ja moram umrijeti. Zato je ostala smrt. Se pitamo, zašto nakon nisu uskrsnuća ostala i otkupljenja ostala smrt i ostala patnja? Zato da ti osobno kroz tu patnju, sa svojom patnjom, uđeš u patnju i uđeš u Isusovu patnju i time se oslobodiš patnje. Poštovani slušatelji, nadam se da ste bar nešto razumjeli. Ako ne, morat ću sljedeći puta ponoviti. Ali smatram ovo tako bitnim. Tako bi volio da nam veliki petak bude sjaj, a ne tuga. Da nam veliki petak bude radost, sreća. Sve moje patnje su ušle u Isusove patnje. I svaka moja patnja je Isusova. To Isus u meni pati. I to Isus u meni zato me oslobađa od patnja. To Isus daje mi neizmjerno svoga kraljevstva. To anđeli sve zapisuju, kaže, dobit ćeš to. Prijatelji dragi, život je tako kratak. I šta imaš od toga ako ne patiš? I šta imaš od toga ako ti sve ide dobro? Sutra ćeš svejedno poći odavde. I život je kratak, što to tako gubiš ako patiš, ako plačeš, ako uzdišeš, ako te boli, ako si na operaciji, ako si na samrti? Kako vidite, Isus je najvažniji. U njegovu smrt mi smo ukopani. U njegovu smrću smo mi iskupljeni, otkupljeni, oslobođeni smrti. U njegovoj patnji naša je patnja oslobođena. Naše boli su u njegovim bolima oslobođeni. Vidite, to znači Isusa priznat, to znači vjerovat u Isusa. A mi koda smo odvojeni od njega, koda Isus uzalud umro i uzalud patio. Za tebe i za mene, da tebe oslobodi. Uzeo je patnje od đavla, đavo nema ništa s time, tvoje grijesi nema ništa s time. Isus je uzeo, ti si ušao u njegove patnje i uskrsnuo zajedno s njime. Jer naša je smrt
smrću njegovom iskupljena, kaže, dakle, predslovlje. U njegovom uskrsnuću i naš život uskrsnuo.